Dio sadašnjeg naraštaja osječkih srednjoškolaca vjerojatno će izrasti u pretile osobe s najmanje jednom kroničnom bolešću koja je posljedica debljine. Tendencija povećanja debljine u djece u cijelom svijetu u porastu, nažalost, ali to je najviše uzrok, znači procesirana hrana, konzumiranje procesirane hrane i konzumiranje, znači, fast fooda. U razvijenim zemljama to je puno veći problem s obzirom na manje razvijene zemlje i vidi se da sve zemlje u kojima se konzumira više sirove hrane, više voća i povrća, imaju manje problema sa tim, sa prekomjernom tjelesnom težinom. U tu skupinu Osjećani baš i ne spadaju. Najnovije istraživanje udruge Vaga i Prehrambeno-tehnološkog fakulteta pokazalo je kao najveći problem prehrane mladih pogrešan izbor hrane kod većine tinejdžera. Loše namirnice, fast food, pice, hamburgeri, ćevape i tako, umjesto nekog kuhanog obroka, oni misle da je to kuhano. Međutim, to nije kuhano. To u principu ima strašno puno onih loših masti u sebi, strašno puno soli i zapravo doista vrlo malo onih bitnih hranjivih tvari koji su potrebni za njihov intenzivan rast i razvoj. Istraživanje je provedeno u dvije srednje škole na 170 učenika. Većina njih je zajedničko da preskaču doručak, jedu kaloričnu hranu niske nutritivne vrijednosti, čak niti ne znaju što je kuhana, a što procesuirana hrana i suprotno dojmu da svi nose flašice s vodom, većina mladih ne pije dovoljno. Medicinskim analizatorom radimo analizu sastava tijela i u praktički 90% slučajeva je ustanovljen nedostatak vode u tijelu. To je naravno rezultat nedovoljne unosa vode kao tekućine. S jedne strane nekvalitetna prehrana i malo tekućine, s druge neaktivnost i neznanje da unos plus potrošnja kalorija moraju biti u ravnoteži. Do nekih 1500 do 2000 kalorija, kilokalorija se mora unijeti, ali naravno sve ovisi konkretno od osobe do osobe. Također treba se povezati sa samim metabolizmom osobe jer svako od nas ima malo drugačiji metabolizam. Sve to i puno više srednjoškolci su čuli u okviru projekta Udruge Vaga. Nadaju se ondje da će barem primijeniti savjete koje su od njih čuli. Povećati unos voća i povrća, naravno, zato što je to zapravo dobar izvor bitnih bioloških aktivnih tvari, antioksidanaca, vitamina, minerala, pa isto tako i vlakana. Osim toga, oni također sadrže i veliki postotak vode. Naravno, vodu konzumirati kad si žedan, a ne slatka pića, bez obzira radi li se o gaziranim ili negaziranim pićima. Isto tako, ono što je problem kod mladih, što smo mi također uočili kroz ovaj projekt, je njihova tjelesna neaktivnost. Znači, oni su zapravo tjelesno neaktivni do te mjere da i ono dva puta tjedno što imaju tjelesni i to izbjegavaju. Istraživanjem obuhvaćeni srednjoškolci dobili su priliku za besplatni Zumba fitness, ali to im se ne da ili ne stignu, pa se nitko nije odazvao. U rukama roditelja je međutim velika moć. Ovo bi istraživanje, barem roditelje, moglo potaknuti da požele nešto promijeniti, možda čak i vlastite loše navike na koje se djeca tako brzo i lako ugledaju.